Brodsko-posavska županija po broju nezaposlenih ponovno je pri hrvatskom dnu. Prosječno smo mjesečno tijekom prošle godine imali nezaposlenih 12.700 osoba. To je manje nego 2014. za 20%, ali stopa nezaposlenosti od gotovo 26% najbolje govori da je stanje i dalje pesimistično. Mi smo uvijek sa tom stopom nezaposlenosti jako veliki i spadamo u one županije koje imaju najveće stope evidentirane nezaposlenosti. Među nezaposlenima 57% su žene, najviše osoba srednje stručne spreme, a prednjače mladi. Bilježi se povećanje broja novo prijavljenih. Prema djelatnosti prethodnog zaposlenja najviše je došlo, dakle, iz djelatnosti pružanja smještaja te pripreme i usluživanje hrane, 2182 osobe. Dakle, tu prepoznajete da su to nezaposleni koji su se vratili iz turističke sezone. A sezona čini se za sada jedina spašava tamnu statistiku u kojoj velikog porasta zapošljavanja i otvaranja novih radnih mjesta nema. Na broj novo prijavljenih osvrnuli su se i sindikati. Naime, gotovo 95% novo prijavljenih dobivaju ugovor na određeno vrijeme. Rekao bi da je takav podatak ili takav način zapošljavanja osoba dodatno naglašeno zabrinjavajući zato što su osobe zaposlene na određeno vrijeme, u pravilu predmetom raznih oblika pritisaka od strane poslodavca, pa rekao bi često čak i mobinga, a koji oni trpe šutke u strahu od ugroze osobne i obiteljske egzistencije. Da smo daleko od oporavka, svjedoči i druga statistika, ona o broju zaposlenih. Broj osiguranika u mirovinskom je povećan za 3% u odnosu na prosinac 2014. godine, ali kad pogledamo ovaj period od 2011. do 2015. godine, ipak smo u minusu za 1236 radnih mjesta koliko ih je nestalo u našoj županiji. Nestalo je više od 1200 mjesta, a upravo to zabrinjavajući je podatak, tvrde sindikati, pa su zato danas zaključili da će svoje prijedloge poticanja zapošljavanja uputiti županijskoj skupštini. Dakle, da se izmjene u pogledu poticanja zapošljavanja, to je ono kod, znači da se te izdašnije naknade daju poslodavcima, odnosno poticaj, i da možda pripremimo jedan materijal pa da onda idemo kao inicijativu da znači i u pogledu i poticanja zapošljavanja i ovoga dijela i naknada za nezaposlene. I upravo je to zaključak današnjeg sastanka. Vlastite prijedloge pripremit će za sljedeću sjednicu, a zatim prihvaćene proslijediti županijskoj skupštini kao preporuku gospodarsko-socijalnih partnera kako poboljšati krvnu sliku županije.